Dobrodošli na konferenciju za medije, koalicije stranaka Fokus, IDS, Reformisti, PGS, na temu, dakle, sutrašnje inicijative oporbe za raspuštanje Sabora. Za početak odmah da kažem da će sve naše stranke, dakle, podržati, da podržavaju, zajednički smo supotpisali ovaj zahtjev i smatramo da je vrijeme da se što prije Sabor raspusti i da se što prije ide na izbore. Naime, da smo to napravili prije samo 2-3 tjedna, Turudić ne bi postao glavni državni odvjetnik. Dakle, svaki dan, svaki tjedan je bitan i ako Plenković se ne skriva, idemo što prije na izbore i neka onda dokažu tu svoju jačinu. Međutim, u zadnje vrijeme vidimo da to više ne izgleda baš tako. Dakle, Plenković je iziritirao sve redom. Iziritirao je javne službe sa mnogim politikama, posebno sa politikom koeficijenata. Iziritirao institucije Europske unije sa imenovanjem Turudića koji zapravo želi opstruirati rad ureda europskog tužitelja. Iziritirao je građane, što su oni pokazali velikim izlaskom na prosvjed. Iziritirao je i svoje birače, desnicu. Sjetimo se još na početku kako je izglasavao Istanbulsku konvenciju i slično, a sada to pokušava kod svojih birača ispeglati sa prijedlozima poput vojnog roka i slično. Dakle, Plenković je iziritirao zapravo sve koga je mogao iziritirati i smijenio je 30 ministara, zapravo izvršio napad na sve institucije ove zemlje i vrijeme je da ode. I zato kažemo dosta, kažemo izbori odmah i upravo zato sutra taj zahtjev, dakle, za raspuštanjem Sabora koji će naša koalicija podržati. Sada će nastaviti Katarina Nemet iz IDS-a.